30. svjetski festival animiranog filma Animafest Zagreb održat će se od 28.9. do 3.10.2020. godine. Glavna ovogodišnja lokacija je Studentski centar, odnosno dvorana Kina SC i velika dvorana Teatra ITD. Osim u SC-u, mi smo i u Kinoteci, u MSU, u 5 centara za kulturu diljem grada Zagreba. The problems of a 7-year-old boy, until the moment he started hearing something. Something coming from the next room, his parents' room. It sounded like knocks on a wall. Na Ribnjaku gostujemo u Art Parku. Organizirali smo 3 projekcije krajem 8. mjeseca i pridružili se proslavi Prajda, ovogodišnje Povorke ponosa, sa prigodnim programom filmova. Animafest inače je jako ponosan na veliki broj međunarodnih gostiju koji nas svake godine posjećuje. Bojali smo se da ove godine to neće moći biti tako i da, naravno da je njihov broj smanjen od recimo prošlogodišnjih 300-tinjak. Ove godine ćemo imati nekakvih 70 gostiju, ali nam i to isto govori da prepoznaju Animafest kao bitno mjesto. Programi su dosta ovako već definirani neko vrijeme. Natjecanja su naravno najvažniji, ove godine 4 komada, međunarodno kratkog, međunarodno studentskog, hrvatskog filma i filmova za djecu. Selekcija je vrlo opaka jer po kategorijama pak za veliko natjecanje došlo nekih 850 filmova, od njih smo izabrali 40, znači manje od 5% uđe u natjecanje i stvari za studentske 900 prijava, ušlo je 400 u ovu međunarodnu. Birali su sa mnom, kao umjetničkim su birali Iva Kraljević i Božidar Trkulja u velikom natjecanju i Milivoj Popović i Katrin Novaković u studentskom. Dobitnik nagrade za životno djelo je švicarski autor Georg Schwitzgebel koji dolazi 28. rujna osobno primiti nagradu. Veselimo se tome budući da on stari gost i veliki prijatelj festivala. Na ovu izložbu koja će se desiti u galeriji Kranjčar u utorak 29. rujna u 6 sati smo posebno ponosni iz razloga što je to do sada najveća retrospektivna izložba njegovih djela za koje je on osobno izabrao 60 radova koje ćemo postaviti unutar galerijskog konteksta i gdje ćemo pokazati da zapravo njegova djela podjednako sretno žive i unutar mraka kino dvorane, isto tako i na svjetlu galerijskog prostora. Sada već pomalo tradicionalno, Animafest kao dio poprednog programa nudi jedan poseban performans Thomasa Johnsona koji ovog puta radi u kolaboraciji sa još jednim autorom, Butcherom. Biti će to kao i uvijek dugi performans, trajat će 10 sati i dešavat će se dovoljno dugo da možete naići i vidjeti kako to izgleda u različitim etapama. Autorica ovogodišnje festivalske ilustracije je japanska animatorica Yoriko Mizushiri. I kad nam je Daniel došao s prijedlogom da bi uzeo nju kao animatoricu koja bi mogla raditi festivalski vizual, jer zapravo svake godine imamo nekog renomiranog animatora, što stranog, što domaćeg, koji nam uresi sve naše materijale sa svojom vizijom festivala, smo možda prvo bili malo kao, možda je to nekako prenježno, pre-soft, da tako kažem, za naš festival, ali kad je došla prva ilustracija, kad su došle prve ideje naše Yoriko, bili smo oduševljeni i već sad nam puno ljudi govori da im je ovo možda jedan od najdražih vizuala koji su vidjeli u zadnjih par godina. Inače smo već prikazali retrospektivu kao najavni događaj u Art Parku u Zagrebu.
a oni koji nisu stigli u Art Park mogu doći pogledati retrospektivu tu u studentskom centru. Ove godine smo morali biti još fleksibilni. Ono što nas tješi je da je tako bilo svim organizatorima, svih kulturnih događanja na cijelom svijetu, tako da si ne utvaramo da smo po tome nešto posebni. Ali mislim da jesmo posebni po tome kako smo se dobro držali u cijelom periodu i da smo stvarno kao tim uspjeli zadržati optimizam i pozitivu i da nam je jako lijepo i da smo na kraju zadivljeni da će taj festival stvarno sličiti na festival kakav i inače imamo.